U organizaciji inicijative 40 dana za život u Rijeci u vjeronaučnoj dvorani kod Dominikanaca održana je tribina o udomljavanju. Uz projekciju filma o udomljavanju djece s poteškoćama u razvoju, tri majke udomiteljice dalo je svoje svjedočanstvo. Progovorile su o tome kako su se odlučile otvoriti svoja srca i primiti djecu potrebitu ljubavi, te kako su one dobile neizmjerno više. Govorile su o procesu udomljavanja, stanju u našoj domovini, odgovarale na postavljena pitanja i dale primjere iz vlastitog iskustva. Prije svega, cilj ove tribine bio je približiti građanima temu udomiteljstva te posvjedočiti o njegovim dobrim i lošim stranama, izazovima i ljepoti koje sa sobom donosi, te ljubavi koja širi granice obitelji i srca sviju. U današnje vrijeme doista evo da preispitamo u svom srcu i u svom domu da imamo prostor. Imamo prostor za još jednu osobu u svom životu, još jedno dijete, još nekoga ko nije imao sreće kao mi, koji je isto Bog stvorio, dao na ovom svijetu da se proslavi po njemu. A mi možemo pomoći gospodinu da uradi čudesna djela s njim. Ja sam majka troje biološke djece i dvoje udomljene djece. Shvatila sam vrlo rano u stvari da je moj poziv i moje poslanje biti majka. Tako da sam evo, s radošću otvorila i srce i vrata svoga doma zajedno sa svojim suprugom i odlučili smo se na udomiteljstvo. Mislim da je to jedna divna misija i mislim da smo izuzetno bogati ljudi, da smo se jako bogatili sa tim činom i mislim da su najviše profitirala naša djeca. Jer evo, onaj koji daje ljubav, sigurna sam da stostruko prima. Tamo gdje je ljubav, tamo je i Bog. I tu ne može ništa biti loše. Dakle, prihvatiti svaki dan, iz dana u dan, krenuti, pomagati i činiti dobro za tu djecu, to mora uroditi plodom. Pobjeda ljubavi, ono svjedočanstvo ljubavi koja mijenja one mlade koji su tako u teškoj životnoj situaciji ostali sami igrom slučaja, kako se kaže, nisu krivi za to, takav je bio životni put i kao djeca su bila zapostavljena, istraumatizirana i jako izranjena. I od takve djece ljubav može učiniti čudeso. I prekrasno svjedočanstvo. Malo ko bi se to usudio. S jedne strane mi je bila radost čuti takva svjedočanstva, a s druge strane me rastužilo kad sam shvatio da i mi kao crkva, mi smo svi crkva, da smo tu zaštekali i da nema dovoljno udomitelja. Da nema dovoljno Hrvata, katolika koji bi bili spremni biti udomitelji. Ne moraju biti čak ni vjernici da bi to bili, ali mi smo kakti katolička zemlja, a premalo je udomitelja, to stvarno nekako je čudno, evo treba moliti i širiti glas o važnosti udomiteljstva kako bi bio broj udomitelja veći.